I faccio il ragore, faccio il radore. Facciamo una pressione, jedan lakat, ravno, na ovaj drugi, gore, i onda ćemo udar, i samo ćemo se jednostavno okrenuti na ovu stranu, pa tako ću se okrenuti i na ovu stranu, sad ne mogu to ovdje. Zato sam tražio da imate malo više, stavite na sredinu i gore, a vi ostali mislim da možete se dogoditi. Idemo svi svijetu položaj dijamanta. Bravo. Ovdje ruke gore, idemo se provoću, pak to i gleda gore. Opet, djelite svine gore nam sveta, pove gore, ljubok i uda. I sad i da krivo pak to i gleda dolje, malo noge sebi, ramena iza ušiju, pete što niže dolje. Udak prsti, a pet spuštam pete dolje. Snažno se upravo rukama, od. Udak prsti, i za pet. Prsti, pa pet. Prsti, pa pet. I sad podinem desnu nogu i cijelo tijelo gunem napred, vidite. Cijelo tijelo napred i nogu između glava. Evo, skroz, evo gunite to. Bravo. Udak idemo natrag. Pa izdah, desno konjeno na lijevi lakat. Okrene malo tijelo. Koliko možete dovati. Idemo dalje, udak. Pa desna noga u desni lakat. Bravo, udah, vratim nogu na, malo napravimo pregib, idemo druga noga, udah, izdah, lijeva noga naprej, udah, pa desna noga na, lijeva noga na desi lakat, malo tijelo okreni, bravo, udah, i des, lijeva noga na lijevi lakat, tijelo skroz napred, vidite, udah, gore, i sad udahnem, i sad malo noge raširim, raširim noge, i izdah, dignem lijevu ruku i okrenem tijelo skroz, vidite na drugu stranu, izdignem. Sad je pravo, eto, čakom se izdignem. Dobro, i sada pružimo bradu naprijed, kao da nas neko upeca, stavim ruke pored tijela, dlano i dolje, i sada desno podijeno prema lijevo. Da bude u centru kralježnice, od kralježnice, podignem desno stopalo i stavim lijevo koljeno ruke. Podignem ruke gore, ko može zapetati, i dignemo gore i dišemo ovom položaju. Još malo zadignem i spusti dolje. Malo glavu krenu na stranu, otpusti mišiće vrata i sada lijevo koljeno ide prema desno. Malo lijevo sredinu, podinu lijevo stopalo i stavim desno koljeno gore, za ruke dinu gore, zatemnem i dišem. Udah, još malo tenu, pustim ove dolje, glavu sa strane. Idemo, dinut ćemo noge gore, uhvatimo svoje stopalo. I sad teža verzija je da spojimo palčeve, lakša je da raširimo nogu. Teža verzija je da spojimo palčeve, lakša je da raširimo. Idemo gore, udah, ostaje na stomaku i tigni se skrivo s tome. Vrati na još na put, udah, idemo gore, digni, bravo, i izdan to. I treći put ćemo se dalje ulje, udah, idemo gore, dalje, naprijed, naprijed. I sad idemo lijevo i desno, malo lijevo, a digni vedra, da ne znam nešto dolje. I upinu vedra dolje, isti lakat, isto koljeno. Idemo još malo digni, digni pokoli smo. Još malo. Dobro, i polako spusti dolje, koji sad mogu napraviti kotač. Neka napravi kotač, ja ću sad malo pogledati, a ovi ostane ponovno to isto. Stavim ruke iza glave, vidite, iza ramena, između ramena i glave, podignem malo sve do toga. Ovo smo kao djeca radili.
spusti se dole. No, vidim to kako ide. Dobro, probajte se koliko možete vidjeti. E sad, pojenta priča u tome. Dobro, spustite se dole. Pojenta je da vam je, da su vam ruke bliže ramenima. Ako ste daleko rukama, onda se teško izdignete. Imate kraću ovoga, pa znam je tako. Ako se ruke tu malo iza, onda je teže se izdignete. Ali probajte lagno. Znači, ono će doći. Vi šaljete tijelo input, signal da nešto radite, i on će prigati. Lako je, kad stavimo iza, lako je, gledajte što bliže da su jedan drugom. I da poduprete se gore. Ovo je polu svijeća. Znači, vidite, ja sam prvo lako je ovako malo skupi dole. I ovo je polusvijeća. Ja držim za kukove dolje. To je polusvijeća, a svijeća je ovo skrvo zgore kad se zbiti. Da, to sam zaboravio reći. Za vreme menstruacije ne radite ovo vijek. Ja bi ovom kukovao. Ne sam to zavljavno. Dobro. I sad, kad ste gore, tako, zamislite da imate volan gore, upravljač od auta, i probajte iz kukova, iz ramena okrenuti taj volan. Okay. Malo se izdigam i sad ćemo probati stegni prste jako prema napred, stisni prste i sad povuci prste prema sebi i opusti i raširite malo prste. I stopalo strugo prema sebi. Idemo ponovno gore i stegni jako, stisni i sad opusti, raširi prstiće i vuci stopalo prema sebi. Još jedanput stegni jako, stisni, opusti, raširi prstiće. Prste prema sebi. I ti ću malo vrtu tom pogledati. I polako idemo koljena prema glavi. Ruke pustimo dolje. Pažljivo, morate razmišljati dobro ovaj stavu. Kad ste stavili koljena na čela, u ovom spolu ne masirate srce. I sad skroz, koliko možete glavu nazad, i koliko možete noge pružiti nazad, možda je pluga, pažljivo, uvijek pažljivo. Bravo, i sa, jesmo, i sa skupljenih nogama se vratite polako nazad.